U Coworking centru Pula predstavljeno je idejno rješenje izgradnje nove trodjelne školske sportske dvorane Gimnazije Pula. Projekta od iznimnog značaja za obrazovni i sportski razvoj društva. U nastavku doznajte detalje projekta. Nova zgrada dvorane bit će smještena na postojećem igralištu uz takozvanu žutu školu s kojom je arhitektonski povezana, a ukupna površina objekta iznosit će preko 2500 kvadrata. Projektno rješenje karakterizira suvremeni pristup u organizaciji prostora s naglaskom na pristupačnost, održivost i stvaranje sigurnog i poticajnog okruženja za učenike. Već dugi niz godina se o tome razmišlja, razgovara, ali sve počinje prvim korakom, a kad pričamo o izgradnji novih objekata, onda je to definitivno najprije treba izraditi idejno rješenje s kime se svi moraju usuglasiti kako bi se mogli ići korak naprijed, krenuti ka projektiranju i u konačnici izvođenju radova. Napravili smo prvi, ali i ključan korak prema ostvarenju dugogodišnjeg sna. Izgradnji sportske dvorane za potrebe učenike Gimnazije Pula na prostoru igralište takozvane žute škole. O toj sportskoj dvorani govori se već više od 15 godina. Tijekom svih tih godina Gimnazija Pula nije mijenjala svoj stav. Našim učenicima potrebna je upravo sportska dvorana. Pročelnica Upravnog odjela za obrazovanje, sport i tehničku kulturu Patricija Percan naglasila je kako se projekt savršeno uklapa u širu viziju razvoja društvenog centra Pula. Nije bilo godine da u žutoj školi konkretno nismo ništa radili, jer ja žutu školu ipak gledam kao jednu cjelinu u kojoj se nalaze 3 škole, dakle gimnazija kao najveća, a onda su nam to još strukovna i glazbena škola i evo upravo pred sat vremena sam se vratila s primopredaje radova uređenja dijela suterena, on još nije opremljen opremom, ali su građevinski radovi završeni. Koliko će projekt značiti nastavnicima u gimnaziji, pitali smo jednu od njih. Jako nas veseli gradnja nove dvorane, dugo smo je čekali. Mi smo velika škola i zapravo smo najveća škola u Županiji Istarskoj. Imamo skoro 800 učenika. Ova trodjelna dvorana rješava nam jako puno. Znači istovremeno 3 razreda mogu odraditi nastavu tjelesne i zdravstvene kulture i isto toliko je nas profesora. Znači komotnije i kvalitetnije organizirati nastavu svakako. Idejno rješenje predstavio je arhitekt Bruno Juričić, naglasivši kako je cilj bio stvoriti funkcionalan, suvremen i prepoznatljiv javni objekt koji doprinosi urbanom identitetu grada. Dvorana će služiti ne samo za nastavu tjelesne i zdravstvene kulture škola koje djeluju u društvenom centru, već i kao prostor za rekreaciju sportskih klubova i građanstva.